Karlo Ressler, minuta i 30. Poštovana potpredsjednice, predsjednice komisije, kolegice i kolege. Složenost tehnoloških, klimatskih i demografskih promjena zahtijeva odlučnu europsku reakciju kakva je demonstrirana u zdravstvenoj i ekonomskoj krizi bez presedana. Rezultati su danas vidljivi. Djeca i mladi se vraćaju u škole i na fakultete, održavaju se kulturni i športski događaji, a države članice počele su primati rekordna sredstva za prilagodbu i modernizaciju. Europljani zato jasno podržavaju plan oporavka i to povjerenje ne smijemo shvatiti olako. Imamo dužnost pripremiti Europu za novu digitalnu eru, jer je to cilj i nacionalnih planova oporavka i o tome u konačnici ovisi i naše mjesto u svijetu nakon pandemije. Moramo postati otporniji i spremniji na izvanredne situacije kojima smo svjedočili i ovoga ljeta, od prirodnih katastrofa do humanitarnih kriza, ali isto tako i do hibridnih napada na naše granice. Istodobno moramo smanjivati razlike unutar Europe i podržati društva koja su spremna na sljedeće europske korake. Moja zemlja je za to dobar primjer. Kao najmlađa država članica, Hrvatska je spremna za pristupanje Schengenu, a bližimo se i uvođenju eura kao službene valute. To su nacionalni, ali su i europski uspjesi, te je to smjer koji treba nedvosmisleno podržati. Hvala.